Jehova, náš Bog. Psalmista kaže: Dobar je Jehova prema svima i milosrđe je njegovo nad svim dijelima njegovim. Psalam 145, 9 stih. Ova sveobuhvatna izjava zahvaća krajnje granice materijalnog svemira i također najponiznije, kao i najuzvišenije osjećajno biće. Cijela kreacija njegova je briga. Jehova, naš Bog, veliki je car cijelog svemira, a njegova mudrost, moć, dobrota i dobronamjernost u izobilju su jednaki svim odgovornostima tako uzvišene službe. Ljudski um posrće u svojim naporima da shvati mentalne resurse bića koje je u stanju preuzeti i nositi takvu odgovornost. Razmislite na trenutak o sjećanju koje nikad ne iznevjeri, prosudbi koja nikad ne griješi, mudrosti koja planira za vječnost bez mogućnosti neuspjeha i koja planira taj plan s nepogrešivom preciznošću za vjekove koji dolaze. Moći i vještini koja može obuzdati čak i svaki suprotstavljeni element, živi ili neživi, i natjerati ih da rade zajedno za ostvarenje njegovih velikih planova. Neumornoj budnosti koja nikada ne prestaje, niti traži olakšanje od hitnih briga sveopće vladavine, čije oko nikad ne spava, čije je uho uvijek otvoreno i koji je uvijek svjestan svih potreba i aktivan u svim interesima svoje široke domene.